Vijećnici općine Luka na održanoj sjednici općinskog vijeća usvojili su polugodišnji izvještaj o izvršenju proračuna za prvu polovicu tekuće godine. Radi se o periodu tijekom kojeg su uložena velika sredstva za uređenje komunalne infrastrukture na području općine. Realno, da u kunama ili u eurima, to su stvarno velika sredstva koje je Zagrebačka županija uložila u našu općinu u ovoj godini. Znači, samo na projektu škole i na projektu ovoga cesta smo mi dobili preko 50 milijuna kuna koje je došlo na naše područje. To nikad u povijesti nije bilo i ovim putem se zahvaljuje Zagrebačkoj županiji, našem županu Stjepanu Kožiću i ravnatelju županijske uprave za ceste gospodinu Landeke. No ulaganje u uređenje prometnica nastavit će se i dalje. Da, mi još imamo u našem području, ali to su sve ceste manje dužine, i to smo planirali ove godine uređivati, ali pošto smo dobili sredstva za ove ceste koje su stradale u potresu, to smo riješili. I teško, znači, bilo je puno radova, nije bilo baš neke firme koje bi se bile prihvatile toku posla, to je malo posao, sve firme vole više raditi ceste u komadu dugačke kilometra ili koliko, a ovo su, recimo, odvojci. S time da smo mi sad dogovorili da će to do proljeća krenuti i sve ti projekti koji su bili započeti ili pripremljeni za ovu godinu, napravit će se u proljeću sljedeće godine. Usvojena je i odluka o smanjenju poreza na potrošnju sa 5% na 3%. Mi smo za vrijeme korone obećali našim poduzetnicima da ćemo smanjiti, ukinuti porez na potrošnju kao što se učinile neke susjedne općine, ali nismo stignuli jer smo prekasno krenuli, se to mora donesti na početku prije za sljedeću godinu, tako da smo odlučili da ove godine na neki način vratimo dug našim ugostiteljima pa da ukinemo ovo porez na potrošnju. Što se tiče poreza na dohodak, odlučeno je da ostane na istoj razini usprkos povećanju cijena vrtića i zeta. Pa evo, mi smo slijedili naputak vlade da probamo iznaći sredstva iz drugih izvora. Nadam se da će to funkcionirati. Mi ostali smo na 20%, mi smo imali prirez 5% i to je bio značajan prihod općine. Ali evo, probat ćemo ovu godinu izdržati. Nadamo se da će vlada prepoznati probleme malih općina pa ćemo dobiti nekakve subvencije kao što smo i dobili za vrtić. Dio subvencija. Nadam se da će na nekim drugim projektima isto vlada imati sluha za nas male općine. Na kraju treba istaknuti kako usvojena i odluka o sufinanciranju programa predškolskog odgoja i obrazovanja u dječjem vrtiću Smokvica u Luki.